Slika majke i djeteta slika je vječnosti. Nema nježnije, iskrenije i realnije slike ljubavi čovjeka od te slike. Zamislite da stojim u sredini dviju žena, koje u svom naručju primaju dijete. Jedna od tih dviju žena je neugledna, nezgrapna, ružna po kriterijima današnjeg vremena. A druga je markantna, uglađena, lijepa, također po kriterijima današnjeg vremena. U svoj naručaj primaju maleno dijete i jedna i druga žena. Što mislite, u čijem će naručju dijete ostati? Kako dijete prosuđuje? Ono nema kriterije ružnoga i lijepoga kao mi. Ono ne zna što je out, a što in. Kako dijete reagira? U čijem će naručju ostati dijete? Ostaće u naručju one žene koja zadovoljava njegovu potrebu za ljubav. A to može biti i jedna i druga žena. Na tako iskrenu djetinju poniznost je Krist mislio kada je rekao: ako ne budete kao djeca, nećete u kraljestvo nebesko. Znati tako srcem gledati, gledati iza pojavnoga, znači progledati. Učimo se tako gledati da nam ne bude zakon važniji od ljubavi, sakramenti važniji od Isusa, liturgijski propisi važniji od čovjeka, a ukazanja važnija od Marije.